Vidjet ću. Kad u pitanju vakcine za građane Bosne i Hercegovine, ja sam već iznio svoj stav, a to je da onog trenutka kada je bilo očigledno da COVAX mehanizam neće polučiti željene rezultate, bilo je nedopustivo da predsjedavajući vijeća ministara i ministra civilnih poslova ne krenu u direktne razgovore sa proizvođačima i sa svojim kolegama, premijerima zemalja, kako članicama Evropske unije, tako i drugih. Daleko je značajnije i veću važnost ima kada se dopisom obrati predsjedavajući vijeća ministara prema samim proizvođačima i prema određenim vladama, to je daleko ozbiljnije i daleko lakše doći do realizacije nabavke vakcina. I danas mi nije jasno, evo dok i traje ova sjednica, kao ni juče, kao i sutra, zašto predsjedavajući vijeća ministara se više ne aktivira kada je ovo pitanje posrijedi. Nedopustivo je da zemlje u okruženju, premijeri i drugi na svaki mogući način pokušavaju doći do vakcina, a naš predsjedavajući i ministar civilnih poslova su ostali nijemi i smatraju i dan danas da je COVAX mehanizam dovoljan, što vidimo da ni daleko, ni izbliza to nije dovoljno kad su pitanju dolazak vakcina u Bosnu i Hercegovini. Mi smo kazali, ja sam rekao već medijima, da ukoliko zaista predsjedavajući vijeća ministara ne pokrene se i ne uozbilji se, nije daleko od toga da će klub poslanika Stranke demokratske akcije pokrenuti njegovu smjenu.